ne dopuštava baš veliko kupanje u toj rijeci. Margit Hit, jedan od 7 mostova Budimpešta. Budimpešta danas ukupno ima 7 mostova. Iza nas je Arpador, najsjeverniji most. Mi smo ispod Margitinog mosta i izlazimo, most je isto obrađen kraja 19. stoljeća, izlazimo iz tog kanala, kako sam rekla, na najširi dio što se tiče povijesnog centra Budimpešte. Sa desne strane, još jedan put za orijentaciju, je Budim, a sa lijeve strane je Pešta. Izlaz na terasu pored Čanka, sredinom pored Čanka, ravno vidjet ćete vrata i lijepo izlaz gore. I desna strana ispod tog dijela gdje i za vrijeme Turaka su tadašnji ljudi, trgovci na obali rijeke živjeli, a bit će možda malo zanimljivija zgrada zgrada mađarskog parlamenta, kako je sad pješačka zona okolina parlamenta, autobusom za vrijeme razgleda ne možemo doći do zgrade. Pješačke ture po ljeti u lijepo vrijeme svako radimo od parlamenta preko Bazilika, ako je s njim ovako malo i to teže, a dan dovolimo kad i gosti dolaze na brod, jer onda lijepo možemo sa broda i pokazati glavnu zgradu mađarskog parlamenta. Najveće ulaganje 19. stoljeća, krajem 19. stoljeća Europe. Mađarski parlament na mađarskom jeziku zove se Orsakhaz, kao kuća države, i taj Orsakhaz parlament i danas je simbol grada Budimpešte. Sastoji se od dva dijela, evo polako na noćna osvjetljenja oko parlamenta su se palila. Dva krila su gradili zato jer kada se gradi mađarski parlament, u mađarskom političkom životu postojao je gornji i donji dom. Zahvaljujući toj strukturi, glavna kupola, kod glavne kupole je glavni ulaz sa kopnene strane, sa ona dunavske strane ne možemo to ni vidjeti. Pored glavnog ulaza ima 26 ulaza i izlaza, 10 unutrašnjih dvorišta, 20 km stepenice unutra, više od 4 km tepiha, isto u zgradi. U eklektičnom stilu je zgrada, to znači da se miješaju stilovi gotika, talijanska renesansa i klasicizam, a gotika prevladava na zgradi jer ima 365 gotičkih tornjeva, to je isti broj koliko ima dana u jednoj godini, na taj način malo simbol rada i života. Lijevo krilo, inače to sad nama lijevo krilo od kupole je desno krilo zgrade, to desno krilo se ne koristi u političkom životu, razni kabineti su unutra, a nama sad bliže sa kopnene strane gledajući lijevo krilo koristi mađarski parlament. Mijenjali smo strukturu i veličinu parlamenta prije 4 godina, sad već 5 godina, i umjesto skoro 400 zastupnika u mađarskom parlamentu u današnjim vremenima sjedi 199 ljudi zastupnika. Sa 2/3 Fidesz, takozvani mladi demokrati, drugi puta su pobijedili pretprošle godine parlamentarne izbore. Orban Viktor je premijer države i u ovoj tom lijevom krilu rada. Bijela zgrada pored, nama sad sa lijeve strane, je inače premijersko sad sjedište. I to sam ja već nekima i pokazala, uspjela da nas se seli to na budimsku stranu od sljedeće godine. Ribarski zid sa desne strane, budimska tvrđava, Budo i Var, lijepo sa desne strane se vidi. Čipkaste tornjeve, hotel Hilton, fasadu hotela Hiltona možete lijepo vidjeti iznad nas desno. Najveća reformatska crkva, crvena zgrada sa šarenim tornjom u romaničkom stilu, građena u 18. stoljeću na budimskoj strani. Inače od vjernih ljudi, skoro 70% stanovništva su rimokatoličke vjere, tako da ona je danas vladajuća vjera u Mađarskoj, nekih 20%, dosta veliki broj naspam hrvatske stanovništva, na primjer, jer pred protestantske, reformatske, kalvinističke vjere. Sljedeći most koji se nalazi ispred nas, neki ste već uspjeli koristiti danas za vrijeme vaše vodnje.